Samobor bi mogao dobiti novi bazen. Sredstva planiraju povući iz Europske unije. Još jedan hrvatski apsurd. Ako planinarsko društvo Zaprešić ne zaposli profesionalnog trenera u roku od 15 dana, bit će ugašeni. U Krapini je započela 24. zimska škola informatike. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U skupalište Vugrin Šak Samobor bi trebao dobiti novi bazen. Iz grada je najavljeno kako bi za taj projekt iz Europske unije mogli povući čak 47 milijuna kuna. Bazen bi trebao biti natkriven dužine 50 i širine 25 metara, a uz njega Samoborce bi mogao razveseliti i popratni ugostiteljski sadržaj. Pored starog Samoborcima već poznatog Vugrin Šaka, Samobor bi uskoro mogao dobiti novi moderni bazen. Projekt je prijavljen na natječaj u sklopu urbane aglomeracije Zagreb. To su sredstva iz Europske unije, sve ukupno je na raspolaganju tih 187 milijuna kuna i mi smo aplicirali za 47 milijuna kuna koja je vrijednost tog bazena. Znači, grad Samobor posjeduje svu tu projektnu dokumentaciju koja je bila kao preduvjet uopće da se možemo javiti na sredstva fondova Europske unije. Rijetko koja jedinica lokalne samouprave može sama sa svojim proračunom krenuti u tako ozbiljan projekt. A na ovaj način maksimalan iznos koji može biti sufinanciran je 85%. Novi bazen trebao bi biti smješten na prostoru stare vojarne. To je prostor kojih već mi sada dugi niz godina uređujemo. To je prostor od 16 hektara, znači 160 tisuća kvadrata. Tu su razno razni sadržaji, prvenstveno sadržaji društvenog karaktera. Znači, to je jedan kompleks gdje još postoji slobodnog prostora i iz tog razloga je određeno da bi bazen, novi taj bazen, bio na tom, velim, na tom prostoru. Iako kupalište već imaju, Samoborcima se ideja o novom bazenu veoma sviđa. Smatram da klizalište super, bazen super, ima zimskih, ljetnih stvari i to je to. Mislim da je Vugrin Šak uvijek pun, tako da svaki bazen novi je dobro došao. A vi? Isto. Treba nam takvih sadržaja. Znači za svaku pohvalu? Tako je, da. Osim bazena, u pripremi je i niz drugih projekata iz područja društvenih djelatnosti, kao i projekt daljnjeg uređenja rudnika Sveta Barbara u Rudama. Sportske udruge i klubovi imaju obvezu u svojim redovima imati profesionalne trenere koji bi podučavali i brinuli o zdravlju polaznika. Neobično je da se ista stvar traži i od planinarskih društava koja veći napor od tek obične šetnje rijetko doživljavaju. Planinarsko društvo iz Zaprešića posjetila je inspekcija i naložila im da u roku od 15 dana moraju zaposliti trenera ili će biti ugašeni. Hrvatskom planinarskom društvu Zaprešić prijeti zatvaranje i to zato što u društvu ne postoji stručno osposobljena osoba za vođenje i provođenje programa, odnosno trener. Pa mislim da je to glupost. Mislim da je to glupost i mi nismo sportaši, mi smo stari ljudi koji obožavamo prirodu, obožavamo šumu. Nama je cilj ići u šumu i hodati po šumi. Ja jednostavno inspektorici nisam mogao dokazati u samom razgovoru u 6. mjesecu da mi planinari nismo ni rukometaši, ni nogometaši, da ne možemo imati trenere. A inspekcija koja ih je posjetila u 6. mjesecu, pola godine kasnije donijela i rješenje. U roku od 3 tjedna udruga će se ili ugasiti ili će zaposliti trenera s kineziološkog fakulteta. Javilo mi se jako puno ljudi, dapače, javilo mi se i ljudi koji imaju stručnu spremu, završeni kineziološki fakultet, da pomognu kao volonteri da nam to odrade, da ja ispunim zadaću u ovih 15 dana. Pokrenuo sam jednu lavinu i preko HPS-a koji nažalost nije reagirao od 7. mjeseca kad sam ih poslao dopis o samoj inspekciji, ali možda rade na tome. Članovi planinarskog društva više vole šetati prirodom, no izgleda da ni na njih nije imuna brza i pravedna ruka hrvatske birokracije. U atriju Srednje škole Krapina danas je svečano otvorena 24. zimska škola informatike. Riječ je o dugogodišnjem projektu Hrvatskog saveza informatičara, čiji je cilj dodatno obrazovati mlade nadarene informatičare te osposobiti nastavnike kako bi lakše uveli informacijske i komunikacijske tehnologije u nastavu. Na 24. zimsku školu informatike prijavilo se 200 učenika koji će dodatno informatičko obrazovanje stjecati na 17 radionica.
Jedan od njih je i Krešimir, srednjoškolac iz Zagreba koji se priprema za nadolazeća natjecanja. Polazim radionicu Algoritmi napredni za srednje škole. Tamo vježbamo za buduća natjecanja na koje ćemo sad uskoro ići. Mislim da mi je ovo već četvrti ili peti, već to neka godišnja tradicija, jel? I to je uglavnom zato što su ovakvi kampovi za vrijeme praznika jedna od najboljih prilika da se vježba za natjecanja. U srednjoj školi u Krapini sljedećih desetak dana učit će se napredna informatika, robotika i programiranje. Pokrivenost radionicama je stvarno od samih početaka, od osnovne škole, od onih malih kikića iz prvog razreda, pa skroz do onih najnaprednijih algoritama i ono što se radi na svjetskim olimpijadama i ono što je u neku ruku sam vrh svjetskog znanja iz područja informacijskih znanosti. Preduvjet za ovakve radionice jest opremljenost škole najnovijim tehnologijama. Kontinuirano se ulaže i u informatičku opremu, jer ovdje djeluje i veleučilište Hrvatsko Zagorje Krapina, tako da su tu, koliko ja imam informacije, stvarno učionice informatički izuzetno dobro opremljene. A kolika je važnost ovakvih kampova najbolje pokazuju vrhunski rezultati koje na domaćim i inozemnim natjecanjima postižu njihovi polaznici. Zagorski ogranak Hrvatske narodne stranke, Liberalni demokrati, održao je tradicionalno druženje s novinarima. U opuštenoj ležernoj atmosferi na simboličan način zahvalili su medijima na dobroj suradnji. Bila je to prilika i da sumiraju rezultate i ostvarene ciljeve u protekloj godini, te naglase one buduće. HNS Krapinsko-Zagorske županije nije neosjetljiv na potrese u stranci na državnoj razini, a bilo je i promjena i prelazaka u druge stranke na županijskom nivou. HNS je opstao, ima svoju viziju, ima svoj smjer. Mislim da mi svi skupa koji smo ostali moramo se boriti za naša mjesta, za tu prvenstvo, mislim, za naše općine, naše županije, gradove, za dobrobit svih žitelja, svih građana, a mislim da ona sama po sebi će doći izvrsni rezultati. Gubitak svakog člana, a dapače gubitak saborskog zastupnika, nenadomjestiva šteta za stranku, ali treba gledati naprijed i usmjeriti se na nove projekte. Na nama je da pokažemo da projekti dolaze u Zagorje, da će projekti dalje dolaziti. Evo i eksperimentalne škole, ono što radi ministrica Divjak ispred HNS-a. U eksperimentalni program Škola za život ušli smo sa svojim sredstvima, sa sredstvima partnera Zagorska sela. Isto tako uspjeli smo naći zajednički jezik sa Ministarstvom obrazovanja. Tu se zahvaljujemo isto ministrici što je prepoznala našu volju i želju. Dobrim rezultatima zadnjih godinu i pol može se pohvaliti općina Kumrovec. Jako puno se napravilo, jako puno projekata smo zrealizirali, a vjerujem da će takvih rezultata i projekata biti još mnogo više i još većih projekata u ovoj bliskoj budućnosti koja nam slijedi. Nekretninama izuzetne vrijednosti i potencijala kojima je vlasnik država stoje neiskorišteno 20 godina, Kumrovičko općinsko rukovodstvo svim raspoloženim načinima nastoji udahnuti novi život. Bilo je situacija kad lokalna uprava nije imala sluha, pa kad država nije imala sluha. Sad imamo jednog jako ozbiljnog investitora iz Kine, da, bio sam u Pekingu i tu sam, ja mislim, dogovorio jedan jako dobar posao, pošto ljudi stvarno žele ulagati u rodno mjesto Josipa Broza Tita kojeg iznimno cijene. To trebate doživjeti koliko u inozemstvu, koliko u drugim zemljama na dalekom istoku cijene našeg Josipa Broza Tita. Umjesto da dvojimo o liku i dijelu, trebamo ime Tita iskoristiti kao brend uz pomoć kojeg bi Kumrovec i cijela Sutlanska dolina doživjela turističku renesansu i zaposlila znatni broj ljudi, naglašava načelnik Šplajt. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti, s vama smo ponovno u ponedjeljak. Lijep pozdrav!